10. godinu za redom u organizaciji Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata 91 otoka Ivanića, grada Ivanić-Grada i policijske uprave Ivanić-Grad provedena je akcija Zbogom oružje u kojoj bez ikakvih sankcija građani mogu predati streljivo i sve eksplozivne naprave u policijsku upravu. U proteklih 10 godina mi smo prikupili na tisuće komada municije, raznih minsko-eksplozivnih sredstava, pa tako i oružja. Međutim, najveći dio tog oružja smo pohranili i u skladu sa zakonom o držanju oružja ga čuvamo kako bismo to prilikom organiziranja muzeja grada Ivanića predali u ruke muzeju kao za stalnu postavu o Domovinskom ratu 1991-1995. godina. Gospodin Ordanić ističe kako im je želja da bude veća sigurnost građana, ali da nakon 20 godina streljiva i oružja i dalje ima. Predaj oružja u policijsku upravu Ivanić-Grada nazočio je zamjenik gradonačelnika Ivanić-Grada gospodin Željko Posilović, koji je tom prilikom istaknuo. Prvenstveno grad Ivanić podupire ovu akciju zbog samih sigurnosti naših građana. Tu nam jako pomažu branitelji i djelatnici MUP-a da otklonimo to, da ne bi došlo do nekakvih samoozljeda, a u zadnje vrijeme se i događa da ima takvih samoozljeda. U ovoj provedenoj akciji Zbogom oružje prikupljeno je približno 2000 komada raznih kalibara streljeva, od pištoljske municije do protuavionske. Također prikupljeno je 8 ručnih bombi, 2 paketa eksploziva, 1 tromblonska mina te ostali eksplozivni materijal.